U zabačenoj Sarajevskoj ulici u maloj garaži 2020. godine krenula je velika priča jedne male humanitarne organizacije. U jeku pandemije koronavirusa i migrantske krize koja je zapljusnula Bosnu i Hercegovinu. Ovo je lokacija na kojoj je pokrenut Kompas 071. Počeli smo zapravo donositi tu hranu i odjeću, sortirati je i ljude koji su nam se javljali, koji su nam pisali, većinom na naše privatne Facebook profile i slično, bi pozvali ovdje da dođu, da uzmu odjeću, obuću i ono što im treba. Za one koji nisu bili u mogućnosti i dalje smo dakle razvozili po gradu, ali smo eto pokušavali nekako da imamo neko mjesto gdje možemo donijeti donacije koje bi dobili, gdje ih možemo sortirati i na kraju podijeliti. Zbog velikih potreba i pristizanja donacija iz inozemstva, organizacija morala je iznajmiti veći skladišni prostor u predgrađu Sarajeva. Tone humanitarne pomoći prošlo je kroz ovaj prostor, uglavnom odjeće i obuće, za one koji preko Bosne i Hercegovine putuju ka zapadnoj Europi. Ovdje, dakle, stižu kamioni, stižu donacije koje mi onda slažemo na jednu, na drugu stranu, sa desne strane ono obično što nam valja i što trebamo, sa lijeve strane ono što je nama neupotrebljivo. Nama, ajmo reći, jedan kamion, ukoliko je zaista kamion robe koju trebamo, može nam izdržati neka dva mjeseca, ajmo reći tako. Ako su potrebe negdje, recimo u normali onoga na što smo navikli. Ukoliko su potrebe veće, onda taj kamion zna da ode u roku od mjesec dana, što se evo desilo upravo nedavno. Svakog mjeseca organizacija pomogne između 400 i 500 migranata i podijeli nekoliko hiljada različitih odjevnih predmeta. Sve ovo ljudima u pokretu spašava živote, jer migrantska kriza zapravo nikad nije stala. Samo se o njoj ne priča u javnosti. Sjedište organizacije je u prizemlju ove male kuće u Sarajevu. Za migrante ovo je danas jedina adresa na kojoj će sigurno dobiti pomoć. I ne samo to. Ovo je mjesto na kojem će ih neko i saslušati. Ines se ovaj put susrela sa grupom migranata iz Irana koji pokušavaju ući u Europsku uniju. Ovakvi priča imala je priliku čuti na stotine, iz prve ruke. Pa Kompas je danas, mislim, i dalje jedino mjesto u Sarajevu i jedno od rijetkih na području Bosne i Hercegovine koje funkcioniše kao dnevni centar, kao nekakav sigurni prostor za ljude u pokretu koji prolaze ili borave na području kantona Sarajevo i našeg grada. Nedavno smo obilježili 3 godine zapravo da je Kompas otvoren, da je Kompas registriran kao organizacija i da smo uspjeli u tih nekih prvih par mjeseci pokazati i vlastima, i policiji, i našem komšiluku, dakle, u kojem radimo, da smo odgovorni, da znamo što radimo, da možemo da držimo situaciju pod kontrolom, da je ovo mjesto u kojem nema nasilja, u kojem nema nikakvih trzavica između nas i njih ili bilo što slično, nego da je zaista jedan prostor u kojem svi mogu da se osjećaju dobro i dobrodošli. Ines je historičarka umjetnosti koja nikad nije mogla ni pretpostavljati da će se baviti humanitarnim pitanjima. 2017. i 2018. godine boravila je u Maroku i lično se mogla uvjeriti u stanje u kojem žive ljudi koje će poslije sretati na sarajevskim ulicama i u svojoj organizaciji. Nakon 5 godina aktivizma u ovoj oblasti, migrantima danas može ponuditi i praktične savjete. U okviru centra nalazi se i free shop, mjesto gdje migranti mogu odabrati i besplatno uzeti garderobu i obuću, higijenske potrepštine i ponekad i hranu.
Sve ono što Ines nekada dijelila na ulici sa svojim kolegama, kao dio građanske akcije. Ja sam krenula sa kolegama na autobusku stanicu, na željezničku stanicu u tom trenutku. Ponijeli bi kafu, ponijeli bi čaj, ponijeli bi kekse neke, ponijeli bi neke osnovne stvari, ali smo htjeli da zapravo pokažemo ljudima da su dobrodošli, da nisu, da razumijemo njihovu situaciju, da smo mi ljudi koji dolazimo iz zemlje koja zna šta je migracija. Znamo obje strane priče, lako nam je razumjeti razloge zašto neko, čak i ako ne dolazi iz ratne zemlje kao što je Afganistan ili Sirija, ako dolazi iz Maroka, ako dolazi iz Alžira, ako dolazi iz Tunisa, zašto dolazi, šta je to što traži, kakav je to bolji život i bolji uslovi života koje ti ljudi traže. Sva priča o kompasu svodi se na čisti humanizam, pretvaranje migranata iz brojki u dostojanstvena ljudska bića, barem dok su tu. Htjeli smo da pružimo neki prostor gdje će ljudi prije svega moći doći, popit kafu, popit čaj, osjećati se sigurno, imati nekakav prostor gdje su dobrodošli. Željeli smo prestati distribuirati okolo po gradu, voziti se autom po cijeli dan, raznositi odjeću i slično. Htjeli smo imati prostor gdje možemo ljudima ponuditi neke stvari. Ines predvodi organizaciju koju radi nekoliko uposlenika i volontera, a i sama radi konkretne stvari. Otpakuje i razvrstava robu, dijeli pomoć, pomaže gdje god je moguće. Situacija na terenu to zahtijeva jer broj migranata kojima je potrebna podrška stalno raste, dok se međunarodna pomoć kontinuirano smanjuje. Ja uvijek pokušavam plastično ljudima da objasnim šta znači 1778 ljudi u 3 mjeseca. To znači 1778 jakni. To znači 1778 cipela. To znači, ne znam, 2 puta više toliko pari čarapa, hlača, vreća za spavanje i svega ostalog. Dakle, te brojke koje mi imamo za jednu ovako malu organizaciju, mislim da su jako velike. La Compass je organizacija koja opstaje isključivo zahvaljujući donacijama kako naših sugrađana, tako i grupa, pojedinaca i fondacija diljem Europe, dakle koje podržavaju rad organizacija na balkanskoj ruti. Većinu stvari, dakle, koje dobivamo zaista od organizacija koje, na primjer, prikupljanje obuće i odjeće rade da li u Njemačkoj, da li u Švicarskoj, da li u Luksemburgu, na primjer, i slično. I onda putem kamiona, putem kombija i slično dovoze tu robu nama ili se radi o novčanim donacijama, pa onda mi po potrebi, dakle, ovdje kod nas kupujemo, uzimamo ono što nam treba. Ono što je nekad bila kriza, danas je normalna pojava. I takva će i ostati, kaže Ines. Novi pakt Europske unije o migracijama Bosnu i Hercegovinu će pretvoriti u čekaonicu i mjesto selekcije za one koji mogu, odnosno ne mogu, u europske zemlje. A mi smo zapravo u godini u kojoj je najveći broj registriranih ljudi u pokretu koji su ušli u Bosnu i Hercegovinu. Dakle, ne 2019. ne 2020. 2023. Prema statistikama našeg ministarstva sigurnosti i IOM-a, preko 30.000 ljudi u Bosni i Hercegovini registrirano zaključno sa 30. novembrom ove godine. Dakle, mi pričamo o jako velikim brojevima, o jednom jako brzom protoku ljudi. Dakle, mi ćemo, nažalost, morati da ispunjavamo sve ono što Europska unija želi od nas. To trenutno, dakle, još uvijek nismo vidjeli taj pakt u potpunosti, dakle, kako izgleda, ali one neke prve stvari koje vidimo već i koje su na papiru i o kojima se raspravlja, jeste, dakle, da takozvani ti fast check pointovi na eksternim granicama Europske unije, gdje će ljudi, dakle, boraviti i gdje će čekati odluku zemalja u koje žele da idu, da li ispunjavaju uvjete da za azil i zaštitu ili ne.
U kakvu će to nas situaciju dovesti? Dakle, ako zaista postanemo država u kojoj će ljudi boraviti i čekati na takav jedan odgovor. Ovako male organizacije preuzimaju veliki teret i rade državne poslove, a vlasti Bosne i Hercegovine nikada se nisu zainteresirale da pruže bilo kakvu pomoć. Da nema kompasa, bilo bi humanitarne krize i migranata po ulicama. Nažalost, mi nikad nismo doživjeli da je bilo koja institucija došla u ovaj prostor da nas posjeti, a da nije riječ, ne znam, o provjeravanju papira ili o provjeravanju ko se nalazi unutar prostora ili nečem sličnom. Da je neko došao da je rekao, ok, ono, radite dobar posao, radite nešto što ne biste trebali da radite, ali eto, tu ste, kako vam možemo pomoći? Dakle, to nije došlo niti od opštine, niti od grada, niti od kantona, a kamoli od države. Čekati da država da odgovor se činilo ono, potpuno uzaludnim u tom trenutku. I naša odluka je bila, ok, možda ih amnestiramo, možda zaista radimo posao koji radi država, ali mi želimo nešto da uradimo. To ne amnestira nas da sjedimo. Jedan od onih koji nije želio sjediti i ništa ne uraditi je i 23-godišnji Smail, student međunarodnih odnosa i diplomatije iz Sarajeva. Sada već više od 2 godine radi u Kompasu. Svakako da me privukao poziv zato što sam odvijek nekako osjećao da moj rad treba da teži ka tome da ima neke koristi za druge ljude. Nisam se osjećao kao da radim, nego sam se osjećao kao da zaista nešto radim iz ljubavi. Da. Smail obavlja ulogu koordinatora centra na dnevnoj osnovi, odnosno pomaže u osiguranju svih usluga koje Kompas nudi. Sad se nalazim ovdje u dijelu gdje imamo usluge vešeraja i tuševa. U prošlosti to su najviše koristili ljudi koji su živjeli van kampova, koji su živjeli u hotelima ili nekim napuštenim prostorima. Generalno, ova usluga se sada manje koristi nego prije, ali i dalje imamo dovoljan broj ljudi kako bi dalje imalo smisla imati. Imamo nekoliko mašina za sušenje i za pranje veša. Pored toga imamo ovdje jedan prostor koji je maltene za druženje, jedno sigurno mjesto gdje ljudi mogu popiti čaj, kahvu, pojesti keks, popričati, opustiti se, ugrijati se, pustiti muziku na Bluetooth zvučniku, maziti se s mačkama i tako. Priča o migrantima nije samo tehničko pitanje, već i duboko emocionalno. Za one koji ih, poput Ines, gledaju kao ljude koji traže i pronalaze spas i bolji život. Nevjerovatne životne priče, ispričane u Bosni, posle se pretvaraju u najbolja životna iskustva i prijateljstva. Drago nam je pratiti one koji su uspjeli na nekakav način ostvariti svoj san. Jel? Mnogi od njih sanjaju o toj Evropi kao nekakvom divnom mjestu ljudskih prava, demokratije i svog mogućeg blagostanja. I jako veliki broj njih, nažalost, se razočara odmah po dolasku tamo i shvatanju da jel, mnoge stvari na papiru zvuče jako dobro, ali u praksi ih apsolutno nema. Ne znam, vidjeti momka koji je svoj prvi put sa dokumentom u ruci došao u Bosnu, ne negdje drugo, a prošao je 4 godine na ruti, dakle od Turske pa nadalje. On je došao tu i rekao da tu ima najbolja sjećanja, da su mu tu ljudi najviše pomogli i da mu je bilo strašno stalo da dođe, da nas vidi, da nas zagrli, da provede neko vrijeme s nama. Meni su to oni trenuci kada sebi kažem da su brojni rizici koje smo imali, da su brojne odluke i one lične, jel, i promjena života i mnoge stvari u principu vrijedili.